Puno hvala. Zahvaljujem na predstavljanju i eto, drago mi je da imam danas priliku u ovakvom auditoriju na hrvatskom jeziku predstaviti Thomasa Manna, eto pod nekakvim radnim naslovom kojeg sam osmislio Klasik njemačke prozne književnosti 20. stoljeća. Pa u ovom današnjem izlaganju htio bih ukratko vas upoznati zapravo na 3 razine sa životom i stvaralaštvom Thomasa Manna. S jedne strane, ne znam koliko je njegova burna biografija poznata, što je sve proživio u životu, s jedne strane. S druge strane, onda Mannovi poetološki i kulturno-filozofski obzori, temelji na kojima zapravo počiva njegovo prozno stvaralaštvo, i u trećem koraku bi napravio nekoliko izleta u pojedina njegova djela, pa pokušao ukratko reći eto nešto u vezi toga. Naravno, o svakom od tih elemenata u principu se može puno duže pričati od 45 minuta. To znaju eto studenti koji su bili u mojem seminaru o Thomasu Mannu, da se tu i u pojedinim dijelima može zapravo čitav semestar analizirati. Evo, ukratko moja ograničenje, dakle, ili isprika ako eventualno neke podatke preskočim ili previše možda sažmem. Krenuo bih od životnog puta. Od životnog puta Thomasa Manna, dakle, rođen je 1875. u Lübecku na sjeveru Njemačke u vrlo bogatoj patricijskoj obitelji. Otac mu je bio gradski senator, dakle njegova obitelj je pripadala vodećem sloju, buržoaskom sloju toga grada i proveo je prilično sretno i zadovoljno djetinjstvo, dakle u toj bogatoj obitelji. Međutim, otac je zarana umro i obiteljska tvrtka je bila likvidirana, o čemu na kraju je prilično tog autobiografskog elementa ugradio Thomas Mann u svojem prvom velikom romanu o Buddenbrookovima. Da bi ta obitelj onda preselila u München, na kraju i Thomas Mann, i on je živio više manje životom umjetnika, a sa bratom Heinrichom, koji će isto tako postati poznati književnik, njemački književnik, odlazi u više navrata u Italiju, gdje naravno ne provode vrijeme ispijajući fino talijansko vino, nego prije svega čitajući tuđe druge autore i polako pišući svoje vlastite djela, pa tako i Buddenbrookovi upravo tijekom takvog boravka u Italiji nastaje taj roman. 1905. upoznaje svoju životnu družicu Katju Pringsheim iz obitelji Pringsheim, koja je bila židovska obitelj, vodeće kulturno središte Münchena. Ta obitelj je bila toliko, dakle, bogata da je bilo normalno da eto bavarska princeza, na primjer, dolazi kod njih kući. U tom smislu je ta obitelj bila jedna od središnjih točaka kulturnog života u Münchenu. Katja, dakle, se isto tako zaljubljuje u Thomasa i to je prilično sretan brak u kojemu se eto rađa 6 djece. Druga velika uspješnica Thomasa Manna u tom predratnom razdoblju je ova pripovjetka koja vam je vjerojatno poznata, Smrt u Veneciji, Tod in Venedig, 1912. objavljena, da bi onda izbio Prvi svjetski rat 1914. Gdje Thomas Mann zauzima, što nas možda zbunjuje iz današnje perspektive, krajnje nacionalistički, šovinistički stav, gdje on smatra da zapravo u ovom svjetskom ratu se njemačka kultura preko monarhističkog ustroja Vilhelminskog carstva brani od napada francuske civilizacije, o čemu piše ogroman esej razmatranja nepolitičnog čovjeka kojeg objavljuje nakon završetka rata, u kojemu zauzima, dakle, poziciju krajnje perjanice, vodeće ličnosti, krajnje desno orijentirane orijentacije, dakle jednog rigidnog njemačkog nacionalizma. Međutim,
20. godina, nakon što je osnovana Weimarska republika, Thomas Mann na iznenađenje desnice odustaje od tog stava i zagovara ovu novo uspostavljenu demokraciju u obliku Weimarske republike i uz to postaje ogorčeni protivnik nacionalsocijalizma. On je jedan od prvih već 1922. u tom znamenitom govoru o Njemačkoj republici koji napada Hitlera i njegovu nacionalsocijalističku stranku da je riječ o romantičnom barbarstvu i upozorava u tom govoru koji drži upravo studentima da se klone ovog utjecaja megalomanije nacionalsocijalističkog pokreta. Tako da on postaje, tako rekuć, perjanicom sada ovaj puta otpora protiv nacionalsocijalizma. U tom drugom razdoblju, rekao bih prvo, stvaralačko razdoblje Thomasa Manna traje do Prvog svjetskog rata, a u drugom razdoblju, nakon Prvog svjetskog rata, ne mijenja samo svoju političku poziciju od konzervativnog prema demokratskom opredjeljenju, nego mijenja i pripovjednu paradigmu. Tako da, o tome ću malo kasnije, tako da zapravo ustroj njegovih proznih tekstova poprima jedan posve novi, drukčiji oblik, a prvi taj oblik, odnosno prvo djelo u kojemu uspostavlja tu novu pripovjednu paradigmu je upravo roman Čarobna gora 1924. objavljeni. Na posljedku Thomas Mann postaje toliko popularan u Njemačkoj, ali i u europskom okruženju, da zapravo 1929. dobiva Nobelovu nagradu za književnost. Izričito se u nagradi spominje prije svega za Buddenbrookove, za taj roman, kao prikaz propasti velikog građanstva u Europi s kraja 19. stoljeća. 1933. godina, siječanj, kada Hitler preuzima vlast, postaje Reichskancler, dakle preuzima vladu, Mana zatječe u nizu predavanja koja drži o Richardu Wagneru pod naslovom Patnja i veličina Richarda Wagnera, koje drži najprije u Minhenu, a onda u inozemstvu, Amsterdamu, Parizu 2 puta i sve naoko lijepo prolazi i on sa Katjom odlazi na godišnji odmor u Italiju, ali tada u travnju u Italiji može čitati da je negdje otprilike 100 intelektualaca u minhenskim jednim novinama napisao protest protiv tog predavanja, da u tom predavanju je Thomas Mann uništio ugled Richarda Wagnera, napao našeg najvećeg kompozitora i utoliko se zapravo sada poduzima, odnosno pokreće linč protiv Thomasa Manna. On sam najradije bi se vratio kući sa tom intencijom koja je identična i Erichu Kästneru, koji Kästner je rekao: ja sam njemačko drvo zasijano u njemačkom tlu i ja mogu samo s njemačkim čitateljstvom funkcionirati. I najradije bi se vratio, međutim kćerka Erika i Klaus, sin, mu smatraju, kažu otvoreno, ti će završiti u koncentracionom logoru ako se vrati. Utoliko je ostao u egzilu, dakle bio je prisiljen ostati najprije u Francuskoj, Švicarskoj i na kraju dakle, putuje Sjedinjene Američke Države u više navrata. Pri tome kaže ovu znamenitu rečenicu, vi se već smješkate, poznata vam je, jel, s jedne ruke njegova egomanija, a s druge 1938. kada dolazi u Ameriku, naravno on je sada zapravo najveći predstavnik njemačke književnosti i kulture u slobodnom dijelu svijeta naspram nacionalsocijalizma i tu ga novinari između ostaloga pitaju: dobro, gospodine Mann, kako se osjećate kao prognanik, kao egzilant? I ja parafraziram sada njegov odgovor, on kaže: u načelu nemam problema sa time, i sada dolazi ta znamenita rečenica wo ich bin ist Deutschland. Dakle, gdje sam ja je Njemačka. Jel? To je ona prava Njemačka, ne ovo što je u Njemačkoj trenutno na vlasti. Jel? Međutim, on u doba rata, odnosno u tim 30. godinama, a i tokom Drugog svjetskog rata, je i književno produktivan.
tako da nastaje ta tetralogija o Josipu i njegovoj braći u tih 10 godina, a nakon rata piše, dakle, vrlo simbolički prikaz nastanka i razvoja nacionalsocijalizma na primjeru života i smrti fiktivnog skladatelja Adriana Leverkühna, poznat kao dr. Faustus. Mogao bi reći treći veliki društveni roman Thomasa Manna s kojim se upisuje zapravo u povijest njemačke književnosti 20. stoljeća. I situacije nakon Drugog svjetskog rata da on, sad bi to bilo opet previše u detalje, ali ulazi u sukob sa takozvanom unutarnjom emigracijom u Njemačkoj i ne želi se vratiti natrag, premda su neke spekulacije ako bi se osnovala ikada, dakle 45. 46. samostalna njemačka država, da bi se eventualno njega predložilo za predsjednika. Toliki on ugled tih 45. 46. ima u inozemstvu i u Njemačkoj samoj. Međutim, što se dešava u Americi? Vi znate da počinje 50-ih progon komunista ili za one koje se smatra u Americi da su komunistički nastrojeni. Isto između ostaloga se pokreće i protiv Thomasa Manna i očekuje on, obitelj, da će biti saslušan pred odborom za ispitivanje protuameričkih aktivnosti i da bi izbjegao to saslušanje, McCarthyjevu komisiju, on odlazi u Švicarsku. Dakle, seli u drugi egzil u svom životu i tu sam sad stavio kao zadnje dijelo koje ispisuje, koje je nedovršeno, samo prvi dio je napisao, Ispovijesti varalice Feliksa Krula, objavljuje 1954. godine i iduće godine umire od tromboze. Dakle, dosta veliki, opsežan život. 1955. umire, 1875. je rođeni. Dakle, čovjek koji je živio u drugom njemačkom carstvu, doba Wilhelmizma, proživio Prvi svjetski rat, proživio Weimarsku republiku, Treći rajh i poslije ratovsku, blokovsku podjelu u svijetu i to sve zapravo u svojim dijelima s jedne strane, a s druge strane u svojoj eseističkoj produkciji uvijek iznova tematizirao i kritizirao pojedine, dakle, razvojne tendencije. Sada bih ukratko opet, ali zaista ukratko, eto, na jednoj stranici sam pokušao to sve skratiti, što je moguće reći o Mannovim poetološkim i kulturno-filozofskim obzorima ili temeljima njegove književne produkcije, njegove prozne produkcije. Prije svega se može reći da njegov stil koji je osebujan i koji ukratko se može reći, on je upravo predstavnik za recimo krležijanski, koje je nama poznati krležijansko pisanje tekstova u smislu dugih rečenica, na primjer te sintakse, upravo je on predstavnik toga. Dakle, jedan stil koji je vrlo kompleksan razvija, a koji je zapravo rezultat prepleta različitih stilskih formacija koje su se razvile u to doba na prijelomu stoljeća u sklopu stilskog pluralizma. Tako da u svojim pripovjetkama i romanima on poseže za fakturom i naturalizma, i simbolizma, i impresionizma, dakle svih tih pravaca koji na prijelomu iz 19. u 20. stoljeća su aktualni kad se on javlja sa prvim književnim svojim tekstovima. Dakle, moglo bi se reći jednostavno da ne izmišlja nekakav svoj vlastiti pripovjedni stil, već od postojećih stilskih formacija oblikuje vlastiti vrlo kompleksni način pripovjedanja. Dakle, to je što se tiče ukratko stila kojeg on oblikuje. Što se tiče sadržaja, kod Manna treba uvijek paziti naročito na njegovu ironiju, da njegovi tekstovi uvijek imaju jednu površinski sloj, iza kojeg se skriva zapravo neki dubinska narativna paradigma koja ima posve drukčije značenje nego u površini teksta. Pri čemu površinski sloj teksta pretežno, dakle, nije autor fikcionalnosti u smislu izmišljanja fantastičnih elemenata i tako dalje, nego on zapravo prikazuje uvijek nekakav isječak iz stvarnosti, ono što mi kažemo svakodnevica naša suvremena, odnosno s početka 20. stoljeća.
Kao primjer sam uzeo pripovjetku Putog groblja, koja je eto slučajno 1900. baš objavljena iz njegovih ranih radova, gdje prikazuje jednog starca koji posjećuje svoju preminulu ženu i djecu na groblju i na tom putu do groblja ususret mu dolazi jedan mladić na biciklu koji ono manijakalno klači, pun života, oduševljen kako eto on je na putu do groblja. Takav jedan banalni zapravo sadržaj s površine teksta u dubinskom postavu man zaodjeva tako da elemente preuzete iz svakodnevne zbilje njima podaruje određeno simboličko značenje ili čak povezuje sa različitim mitološkim elementima, tako da poseže za takozvanom tehnikom leitmotiva koju zapravo preuzima od Wagnera, odnosno kako Wagner svoje glazbene drame dakle, izgrađuje pomoću leitmotiva, na taj način to radi Thomas Mann u pripovjednim tekstovima. Tako da ova pripovjetka koja ima tu površinski sloj te srdžbe starca, ona zapravo u dubinskom postavu teksta predstavlja bijes apolinijskog umjetnika, dakle umjetnika koji se posvetio umjetnosti, duhu, umjetničkoj produkciji, pred bezobzirno nezaustavljivim letom, zaletom, poletom vitalističkog dionizijstva života. I tu je zapravo u ranim radovima uvijek, što znaju studenti iz mojeg seminara, uvijek je zapravo riječ o sukobu između apolinijskih i dionizijskih silnica, između tog načina života posvećenog duhu, umjetnosti i utonutosti glavnog lika u tokove, životne tokove, banalni svakodnevni život. I tu sada nekakvo jedinstvo ili harmonija između tog apolinijskog i dionizijskog načina života, to je zapravo ono što muči Thomasa Manna i tu u ranoj fazi uvijek iznova ispisuje pripovjetke, razrađujući taj sukob uvijek na neki novi način. Utoliko, dakle, sam sadržaj tih tekstova, ako se on može tako slojevito prikazati, a što se tiče kulturno-povijesnih, odnosno filozofskih temelja, tu Mann govori o takozvanom trozvježđu, Dreigestirn, na koje uvijek se replicira ili elemente od njih preuzima u svoje pripovjetke i romane, a to su dva filozofa, naravno u ono doba vrlo aktualni, to je Arthur Schopenhauer i Friedrich Nietzsche s jedne strane, a s druge strane kao upravo primjer kompozicije, ali na području glazbe, a to je Richard Wagner. Njegova tehnika komponiranja, on to preuzima i pretače zapravo u prozne svoje tekstove. Pri čemu što je uopće ili u čemu leži cilj Mannova pripovjednog poigravanja sa zbiljom? Prije svega on si postavlja uvijek iznova pitanje smisla ili besmisla ljudske egzistencije ili pak razotkrivanje kako smisla, odnosno besmisla čovjeka bačenog u tu svoju svakodnevnu egzistenciju. Utoliko, eto, samo ukratko o tim mitskim, tim poetološkim i kulturno-filozofskim osnovama Mannova stvaralaštva, a sad bi poduzeo par kratkih izleta u pojedina dijela, pa bi počeo sa prvim velikim romanom od Thomasa Manna, dakle sa Buddenbrookovima. Prevedeno je Propadanje jedne obitelji, podnaslov. Mislim da bi bilo primjerenije da se prevelo Verfalje u originalu, propast zapravo jedne obitelji. Evo tu par podataka da je 1901. objavljeni, više od 9 milijuna njemačkih primjeraka, preveden je taj roman na 38, koliko sam uspio registrirati, drugih jezika. Interesantno, kod nas 1950. tek prvi prijevod prevoditeljice Ive Adum, iako je prijevod jako dobar. Sam roman je sastoji od 11 poglavlja i već ovisno prema
izdanju oko 1000 stranica. Dakle, Mann voli pričati, odnosno pisati. Jel? Dakle, toliko je to prilično opsežan roman, ali uvijek ovo desno sam našao u internetu, uvijek je situacija da iako je opsežan roman, uvijek je zapravo jednostavno i lako prepričati sadržaj njegovih tekstova. Naročito taj površinski sloj. Tako i ovaj roman Buddenbrookovi je zapravo autobiografski obojeno. Vidjet ćemo puno elemenata ima i same obitelji Mann, u romanu, da je autobiografski prikaz propasti sjeverno-njemačke velikograđanske obitelji u 4 generacije. Dakle, razvoj jedne velikograđanske obitelji u tom rasponu od 30. do 70. godina do osnivanja drugog njemačkog carstva, gdje, eto, kao što su ovdje na crtežima prikazani, prve dvije, dakle, slike, tu Johann Buddenbrook stariji utemeljuje tu obitelj, ona je vrlo uspješna, on je vrlo poduzetan, u život uronjen i on je pravi trgovac koji, eto, može oploditi svoj početni kapital. Međutim, nakon njegove smrti, treća sličica, nasljednik je Johann ili John Buddenbrook, mlađi, gdje polako u obitelj, a o tome ću još nešto kasnije više, ulaze prvi znaci propasti. Ovdje na grafikonu, interesantno u ovom stripu, je prikazano pomoću te grafike, da baš ne ide sve na dole, ide malo gore pa malo dole, u tom smislu prvi znaci propasti. Da bi u trećoj obitelji, i tu su nositelji radnje Thomas, Christian i ženski lik Antonija, dakle sestre i braća, ovdje umjetnost kao propast te obitelji prodrla u obitelj i zahvatila ju, i onda u 4. generaciji, ovdje prikazano, rađa se kao nasljednik Hanno Buddenbrook, koji onda zapravo, eto, kao što je ovdje prikazano, se u potpunosti posvećuje umjetnosti sa kaufmännischen, trgovačkim stvarima, više nema nikakvog kontakta niti interesa i tu se vidi zapravo da on nije nikakav nasljednik obitelji u tom, sad bi rekao, dionizijskom smislu. Da bi na kraju, kao što je i u obitelji Mann bio slučaj, otac Thomas naglo umro i tu sad vidimo da, kao i kod Mannovih, obiteljska tvrtka je likvidirana i interesantno, jako zgodno ovdje prikazano, ako pogledate prvu i zadnju sličicu, identična je, samo je drugi natpis, naime konkurentska obitelj Hagenström, sjeverno-njemački izgovor, preuzima kuću Buddenbrookovih i zapravo čitav taj ciklus propadanja velikograđanske obitelji ide navnovo, kako bi se to narodno reklo, everybody know einmal, čitav taj proces. Sad, pitanje u dubinskom postavu tog teksta, tog romana, o kakvom se to zapravo procesu radi. Pri čemu je taj roman interpretiran na više načina, počevši kao Schlüssel roman, jer je Thomas Mann vrlo puno dokumentarnog materijala o svojoj obitelji stavio u taj roman i o stanovnicima Lübecka, pa ga se prozivalo i zapravo je bila jako negativna kritika da je zapravo oklevetao građane i svoj rodni grad. U toliko godinama Thomas Mann nije se usudio doći natrag zapravo u Lübeck. Preko toga da je to prvi veliki, nakon dugo vremena, društveni roman, u tom smislu da prikazuje društvene odnose i sukobe u sjeverno-njemačkoj sredini, dakle Lübecka, ali ujedno i prikaz propasti društvene moći krupne buržoazije, njene konzervativno-liberalne ideologije na kraju 19. i početkom 20. stoljeća, kada postoje u zapadnoj Europi nastaju temelji masovnog društva i da zapravo ovo nije prikaz samo propasti tipične za njemačku sredinu, zapravo propasti u sklopu cjelokupne evropske kulture. Utoliko se onda taj roman tumači kao Zeitroman,
odnosno kulturno-povijesni roman u kojemu je Thomas Mann prikazao iznad ovog društvenog konteksta i taj osjećaj dekadencije, odnosno nihilizma s kraja 19. stoljeća kao znak propasti unutar upravo tog kulturno-tipološkog sukoba kojim se bavi, sukoba apolinijskog i dionizijskog, i to prema, moglo bi se reći, naturalističko-biologicističkom načelu koje je osnova njegove književne produkcije u toj prvoj fazi do Prvog svjetskog rata, a to je, evo što sam ispisao kao temeljni aksiom romana, da naime po sudbini obitelji Buddenbrook, kao da Thomas Mann postavlja temeljni zakon da svako biće koje dospije u kontakt s apolinijskim, i to mu je sad šifra za umjetnost, duh ili bilo kakvo duhovno bavljenje, da takvo biće ispada iz kolotečine dionizijskog života, postaje to biće nesposobno za život i propada. Tako da je to zapravo osnova tog romana, s time da ovdje ukratko, tu vas ne bi previše zamarao, on zapravo postavlja u tom romanu vrlo aktuelno pitanje na tragu Nietzscheova zapravo razmišljanja iz rođenja tragedije, gdje se Nietzsche postavlja pitanje ako u staroj Grčkoj je antička tragedija bila vrhunac antičke kulture, gdje su se upravo apolinijsko i dionizijsko spojili i stvorili jednu vrhunsku umjetnost, kao izraz te harmonije apolinijskog i dionizijskog. Onda Nietzsche postavlja pitanje koji je to sada suvremeni oblik i da li je moguć to jedinstvo u suvremenoj umjetnosti. Sada, usput samo kao digresija, Nietzsche smatra da je to upravo stvaralaštvo Richarda Wagnera. U prvom predgovoru rođenja tragedije, u drugome kaže sorry, zabunio sam se, ipak nije on taj čovjek. To pitanje preuzima Thomas Mann u svojoj ranoj fazi do Prvog svjetskog rata i uvijek pokušava u književnim dijelima svojima, u romanima, pripovjetkama naći to jedinstvo. Ovdje završno on razvija različite antropološke tipove i tu Hanno Buddenbrook, taj dječak u zadnjoj fazi, predstavlja zapravo antropološki tip istinskog umjetnika kao vrhunac širenja moći apolinijstva, ali prije svega Hanova smrt na kraju, i ja se ispričavam sad što sam unaprijed otkrio završetak romana, je definitivna potvrda nemogućnosti sjedinjenja apolinijstva i dionizijstva u suvremenoj kulturi Thomasa Manna, da smo mi svi uronjeni u veliku dozu nihilizma i dekadencije i da je zapravo ovaj čitav roman ex negativo njegov poziv, a koji bi zapravo bio izlaz iz te atmosfere nihilizma, propasti, dekadencije evropske suvremene kulture na tragu opet antičkog primjera jedinstva apolinijstva i dionizijstva. To isto pitanje čini mi se osnova i njegove majstorske, pripovjetke Smrt u Veneciji, kao vrhunac njemačke novelističke produkcije u 20. stoljeću, i tu bi samo ukratko se nadovezao ponovno da je sadržaj naoko banalan, odnosno provokativan, da je to pripovjetka o jednom spisatelju pod imenom Gustav Aschenbach, starijemu. Interesantna je već forma da Thomas Mann gradi tu pripovjetku u obliku 5 poglavlja, zapravo kao 5 činova u antičkoj tragediji. S time da onda zaplet, odnosno rasplet radnje slijedi upravo ustroj klasične antičke tragedije. Tako da u prvom poglavlju susrećemo Aschenbacha, poslije ukratko u šetnji parkom, gdje susreće jednog neznanca pred grobljem, koji ga nekako u tom snoviđenju nekog ludog krajolika utiskuje u njegovu dušu želju za putovanje.
U drugom poglavlju otkrivamo zapravo da je riječ o klasičnom piscu u tom smislu da je Aschenbach toliko popularan da se njegova dijela, odnosno izvaci iz dijela tiskaju u čitankama, da je on zapravo ono što je najviše moguće u književnoj umjetnosti toga doba, jer je život sapinjao formom i sam je živio zapravo tako da nije živio svojim životom, nego uvijek bio posvećen oblikovanju, odnosno toj formi. Vidjet ćemo kasnije da je to zapravo i temeljni razlog njegove propasti. I takav sad klasičan pisac ili vrhunac, a zapravo je asocijacija na Goethea kao onog najvećeg umjetnika, književnika njemačke kulture, on odlazi najprije, kao što vam je vjerojatno poznato, zapravo kod nas, na Brijune, nezadovoljan tamo atmosferom, odlazi na posljedku u Veneciju i tamo se susreće u predvorju hotela sa tim poljskim dječakom, Tadžijom, koji mu predstavlja savršenstvo ljepote, utjelovljenje najvećeg mogućeg dosega ljepote i utoliko je to vrhunac, kako bi se reklo i u antičkoj tragediji, vrhunac radnje. Potom dolazi retardirajući zapravo moment u pripovjeci, četvrto poglavlje, gdje on na plaži promatra Tadžija i kroz grad kad neprestano uhodi, opijen je njegovom ljepotom. Da bi se onda tragedija koja se zbiva u gradu, naime da se širi kolera, i njega zahvatila i on upadao u, recimo tako, preddilirično stanje, naročito noću, imao sada noćne more, u kojemu ga zapravo ili dobiva poziv nepoznatog Boga, da bi onda u završnici, opet se ispričavam što otkrivam završetak, radnje, bio na plaži u svojoj košari, promatrao Tadžija u igri sa ostalim dječacima i to je zadnji dan kada ta poljska obitelj ostaje na plaži i on umire promatrajući Tadžija. Sada ukratko, što je taj temeljni simbolički ustroj pripovjetke? Ponovo taj antičko-mitološki sukob dionizijstva i apolinijstva, Dioniza i Apolona, suprotstavljenih bogova, gdje ovdje ovaj nepoznati bog koji ga priziva i koji mu u prvom poglavlju šalje to snoviđenje nepoznatog krajolika, zapravo bog života, odnosno Dioniz, koji se, eto ukratko sad, to bi se moglo dugo analizirati i elaborirati, osvećuje umjetniku zbog njegove samozaljubljenosti u vlastite umjetničke tvorevine. Dakle, jedna kritika, snažna kritika kada se umjetnik zatvara u svoje vlastite umjetničke sfere i utoliko ovaj površinski sloj u kojemu je riječ o homoerovskom motivu ili čak o motivu pederastije, navodno zavođenja maloljetne osobe, zapravo sa tom bitnom dubinskom strukturom teksta nema ništa, nego je eto provokacija samoga teksta. Utoliko je to predratno vrijeme i ako se ne varam ima 8 minuta još, jel? Aha, ok, dobro. Onda bi tu sada nakon Prvog svjetskog rata i nakon promjene svojeg političkog stava Mann mijenja radikalno i svoju i poetološku konstrukciju, odnosno način na koji ustrojava svoje književne tekstove. Jer je i sa smrću u Veneciji uvidio da uvijek ta borba oko uspostave jedinstva između dionizijstva i apolinijstva zapravo ga vodi u slijepu ulicu. U poetološkom smislu, u produkcijskom smislu književnih dijela. I sada je on u jednoj fazi tokom Prvog svjetskog rata i nakon Prvog svjetskog rata da promišlja jedan drugi način pripovjedanja. Iz tog drugog načina pripovjedanja nastaje onda taj njegov drugi veliki društveni roman, taj roman Čarobna gora, 1924. objavljeni, gdje je, iskačemo odmah na kraj, radikalna novina, upravo i novi tip središnjeg lika.
da to više nije središnji lik kao u ranoj fazi sudbina tog umjetnika koji se bori sa tim apolinijskim oblikovanjem vlastitog života ili uopće umjetničke produkcije. I utoliko je umjetnik kulturno, rekli bi, saturirani čovjek, zasićeni čovjek, zna sve već o kulturi i nastavlja tu kulturu u svojem umjetničkom dijelu. Sada je to nesaturirani čovjek, naime inženjer. Onaj koji je po struci, eto, praktičnim se znanostima bavi i zapravo o nasljeđu humanizma i humanističkom ili duhovnim znanostima zapravo nema pojma, jer nije prošao tu izobrazbu. I utoliko je tu sada središnji lik, takav jedan brodogradilišni inženjer pod imenom Hans Castor, koji je podrijetlom iz hamburške trgovačke obitelji, dakle opet iz bolje stojećeg književnog kruga, i koji putuje u švicarski sanatorij Berghofen u vjerojatno svima vama poznati Davos u Švicarskoj, gdje je danas svake godine ekonomski forum se organizira. U ono doba, znači kraj 19. početak 20. stoljeća, velika i problematična bolest je bila tuberkuloza. I ljudi su zapravo 90% zaraženih je umiralo. Nije se znalo lijek za tu bolest. Predmnijevalo se ili se nadalo da ljudi izolirani u visokim, višim alpskim predjelima, izloženi hladnom zraku satima, da će im se nekako pluća obnoviti. I to je doba zapravo nastanka švicarskog turizma, zdravstvenog turizma, gdje se nudile takve zračne kupke. Takvu jednu zračnu kupku uzima bratić od Hansa Castorpa, Joachim Zimsen, u tom sanatorijumu u Davosu, i Castorp namjerava samo 3 tjedna najprije posjetiti svojeg bratića, čisto radi razonode, da ga eto malo razveseli. Međutim, zadnji dan ili dan prije odlaska, bratić mu ide na ondašnje tehnološko čudo, rentgensko snimanje pluća, unutrašnjost, vidjeti čovjeka. U ono doba tehnička senzacija i normalno da se Hans Castorp lovi na to i veli, a mogu i ja malo. I onda liječnici snime njegova pluća i normalno liječnici kakvi jesu u tom zdravstvenom turizmu. A tu je jedna mala flekica, bilo bi bolje da vi ipak, gospodine Castorp, ostanete malo, još par mjeseci kod nas, da se to ipak izliječi. I tako on na kraju ostaje 7 godina na tom čarobnoj gori i sada zapravo počinje pravi sadržaj romana. Naime, tijekom boravka u tom izdvojenom svijetu na vrhu planine nailazi na niz osoba koje ga potiču na promišljanje ne samo kulturno-povijesnih ideja, već i različitih egzistencijala poput a što je zapravo vrijeme u fizikalnom, ali i u filozofskom značenju. Što to znači za nas? Ili ostali egzistencijali kao, na primjer, bolest, smrt, ljubav. O tome svemu 2 prije svega učitelja pod navodnicima dobiva, Settembrinija i Naftu, koji iz različitih perspektiva mu zapravo posreduju sa cjelokupno znanje o europskoj kulturi na početku 20. stoljeća. Tako da je ovdje riječ o Zeitromanu i Bildungsromanu, utoliko da je taj roman panorama kulturnih, filozofsko-povijesnih i društveno-političkih previranja na evropskom kontinentu prije sloma evropskog duha u klaonicama Prvog svjetskog rata, a ujedno i Bildungsroman jer dolazi do razvoja središnjeg lika, da on tek sad ovdje upoznaje što je dakle zapravo ta evropska kultura. Sad ovo bih sve preskočio, ali u principu on prolazi određeni niz motivskih ciklusa u kojima se upoznaje sa različitim područjima života, da bi na kraju došao do toga u ciklusu raščarobljenja od nihilističko-dekadentnog duha, da zapravo bi njegovu dušu i čitav je posao ovdje na Čarobnoj gori, i zato se zove Čarobna gora,
da ga se izbavi iz metafizičkog drijemeža suvremene evropske duše i da ga se uputi na ono što je zapravo nova zadaća nakon Prvog svjetskog rata ili što man vidi kao zadaću umjetnosti, a to je da čovjek sudjeluje u oblikovanju svojeg vlastitog povijesnog horizonta, da se ne izvlači iz tog horizonta, da se ne prepušta metafizičkom horizontu bivanja, da se ne prepušta romantičkoj muzici Richarda Wagnera, nego da zapravo treba rasvijetliti svoju vlastitu poziciju unutar svojeg vlastitog povijesnog horizonta kao jedinog istinskog prostora čovjekova zbivanja. Tako da tu sada postaje pripovjedanje Thomasa Manna fiksirano na jednu ideju humanitasa, dakle ljudskosti kao središnja okosnica nove humanističko-telurične usmjerenosti evropske kulture koju se nakon Prvog svjetskog rata treba izboriti i čitav roman završava sad sa tom situacijom da se prikazuje Hans Castorp je izbačen sa te čarobne gore i završna scena je kako je on na bojištu, granate padaju lijevo, desno od njega i pripovjedač ovako prilično manovski, sugestivno postavlja, ja sam parafrazirao to pitanje, hoće li ili može li čovjek iznjedriti tu novu ideju, naime ideju humanitasa u ratom opustošenom svijetu. I čini mi se da to pitanje zapravo pitanje uopće 20. stoljeća, a nažalost da se repliciram na najnoviju situaciju s ratom u Ukrajini, zapravo i 21. stoljeća. I da to ono što Thomasa Manna čini aktuelnim, naročito iz te druge faze, uvijek to propitivanje i prikazat ću sad i na brzinu ostala bitna dijela ovoga propitivanje toga koliko mi u našem vlastitom povijesnom kontekstu postižemo da se ta ideja humanitosti može ostvariti, saživjeti ili barem u prilog nje da djelujemo i na taj način zapravo odomaćimo ili domestificiramo taj naš vlastiti povijesni horizont. O tome isto tako piše u svojoj tetralogiji o Josipu i njegove braći. Sad, posve ukratko, da ne prepričavam, vjerojatno sam naslov vam sugerira, biblijska priča o prodaji Josipa u Egipat i kako je spasio svoju obitelj, utoliko sam sadržaj. Međutim, je frapantno šta Thomas Mann radi. 1932. kada nacisti vidi se da će doći na vlast ili preuzimaju onda 1933. vlast, on piše 4 romana o židovskoj obitelji. Čista provokacija i upravo suprotno mitologizaciji zbilje nacionalsocijalizma, on zapravo poseže za posve drugčijom mitologizacijom zbilje. Tako da zapravo na parodijski način u ovoj tetralogiji demitologizira nacionalsocijalističku mitologizaciju zbilje, tako da toj mitologizaciji njemačke nacije u vidu rasističke arijske ideologije nacionalsocijalizma suprotstavlja se podrobnim prepričavanjem biblijske prispodobe o Josipu i njegovoj braći. Ali ne samo to, nego se on ovdje u metafori sad bunara kojemu se ne može ustanoviti dno, predstavlja zapravo metaforu povijesti i pitanja prapočetaka. Gdje zapravo počinje ta mitologizacija naše zbilje ili gdje počinje naše prepoznavanje uopće zbilje, gdje su ti prapočetci. Tako da ujedno u tom romanu razotkriva povijesne korijene za odjevanja zbilje u mitsko ideološko ruho s jedne strane, a s druge strane, što je ovdje po meni maestralno izveo Thomas Mann, da je nasuprot bilo kakvim drugim mitologizacijama zbilje, dakle da stvorimo mitološku svijest o prapočetku naše zajednice, drugih zajednica, po bilo kojoj religiozno, nacionalnoj ili drugoj grupnoj osnovi, on oblikuje svoj vlastiti umjetnički mit o neophodnosti sjedinjenja duha i duše. Tako da razvija svoj vlastiti mit o tome otkuda čovjek zapravo je nastao, kako se kao čovjek razvio
i tu onda u sklopu tog umjetničkog svog mita ukazuje na neophodnost aktivnog sudjelovanja u neposrednoj društvenoj povijesnoj zbilji kao preduvjet ostvarenja temeljne ljudske zadaće koje u svim tim tekstovima koje piše nakon Čarobne gore vidi prije svega u domestifikaciji vlastitog povijesnog horizonta, da uvijek taj povijesni horizont u koji smo uronjeni, usprkos svim negativnim povijesnim silama kao što je Adolf Hitler ili da ne spominjem sada suvremene pandane, da se usprkos tome potrudimo da pretvorimo zapravo taj povijesni horizont u humanistički zavičaj čovjekova bivanja koje bi istovremeno bilo zapravo njegovo zbivanje. Na kraju, čisto ukratko, preskačem, sažimam, ovdje naravno da dr. Faustus, opet ta problematika proizlazi iz ove tetralogije o Josipu. Naime, ovdje na primjeru Adriana Leverkühna, umjetnika koji zahvaljujući nagodbi s vragom, Faust asocijacija, sklada savršena glazbena dijela, zapravo stvara ili zrcalo ili zrcali zlosretnu sudbinu njemačkog naroda zavedenog nacionalsocijalističkom ideologijom. Dakle, ovdje zapravo kroz njegovu sudbinu i njegovo okruženje zapravo prikazuje ili pokušava prikazati ili objasniti nastanak nacionalsocijalističkog duha iz tog metafizičko-romantičarskih tih tradicija njemačke kulture i te fatalne posljedice začahurenja njemačke nacije u tu tradiciju u prvoj polovici 20. stoljeća. Tako da upravo tu romantičarsku iracionalnost, što je opet sad njegov specifični pojam kojim se koristi, prokazuje kao sredstvo uništenja života. On govori o takozvanom zavođenju na smrt, Verführung zum Tode, i postavlja sada na kraju tog romana silno, ogromno pitanje pred njemačku čitateljsku publiku, a zapravo svaku čitateljsku publiku jedne sredine koja je imala ideologem, moram zatrti drugu sredinu, moram onemogućiti postojanje drugih, da se zapravo da se Njemci sami sebi postave pitanje mogućnosti stjecanja prava građanstva njihove nacije u krugu drugih naroda nakon svih zločina koji su počinjeni u ime takve rasističke ideologije. I da ne bi završio tako pesimistično, ako ću imati vremena, ima taj završni dio vrlo upečatljiv, gdje on govori o tome što je tvoja njemačka duša, sudbina nakon što si dotakla, ili jesi li uopće dotakla dna, obzirom na te zločine. Tu on piše ispovijesti varalice Feliksa Krula, u koji taj roman vidim kao nekakav pripovjedni testament, upravo suprotno, da on ovdje na sudbini tog varalice ukazuje upravo njemačkoj duši kako se može pridružiti zapravo zajednici naroda ponovo, širem, tako da zajednički zapravo izgrađuju i Njemci širi evropski povijesni horizont kao način pripotomljenja iracionalnih nagona, kako on govori, uvijek je ostao nacionalno izričito opredjeljen, te nacionalne duše, a ovdje bismo, ja mislim, danas, nažalost, mogli dodati iracionalnosti i ruske duše. Dakle, ovdje prikazuje sad završno takozvani, uzima iz antike, takozvani mit, a opet provokacija, hieros gamos, svetog vjenčanja, gdje zapravo stvara jedan menaž a trois. Naime, taj Felix se zaljubljuje u majku i kćerku, što je onda zapravo asocijacija na Demetrin kult. Dionis je taj Felix, a Demetra i Kora, božice koje zapravo donose u antički egipatski krug kulturu, i on ovdje postavlja svakome od nas zapravo pitanje na koji način mi možemo doprinijeti tome da naš kulturni obzor bude nešto viši od prethodnih, ako to, ili barem da se ne ukalja negativnim, barbarskim, iracionalnim porivima
kao do sada mnogo puta u povijesti. Evo, utoliko, hvala vam na pažnji, nadam se da nisam bio ipak predugi, nadam se da nisam previše pobjegao iz kamere, sigurno jesam. Evo, ako ima kakvih pitanja i ako mogu odgovoriti, eto, rado stojim na raspolaganju. Hvala.